I Sina i Svetoga Duha. Draga braćo i sestre, draga djecu, neka je svima srećan i blagosloven današnji praznik, dan kako ga nazivamo spasa našega, spasov dan, dan u kome je Gospod, ispunivši ono zbog čega je došao, a to je iskupljenje roda ljudskoga i porazivši i posljednjeg neprijatelja našeg, a to je smrt, Gospod, davši posljednji blagoslov svojim učenicima, obećavši im da će im poslati Duha Svetoga, Utješitelja, koji će sa njima prebivati i uputiti ih u svaku istinu i obećavši da će ponovo doći u slavi, Gospod se uznio na nebo i, kako ispovjedamo simbolu vjere, sjeo sa desne strane Boga i Oca. Ono što je posebno za nas značajno i važno i što nam veliku radost donosi i utjehu jeste to da je Gospod sa svojim proslavljenim tijelom, ljudskim tijelom koje je primio od Presvete Djeve Bogorodice, vaskrsao iz mrtvih i da je to proslavljeno tijelo ljudsku prirodu uznio sa sobom na nebo, na presto slave Božije, i time nam ukazao kakvu je slavu Gospod namijenio čovjeku od postanja svijeta, a koju slavu smo mi izgubili, naši praroditelji, pavši u grijeh, a mi još produbljujući svako na svoj način taj pad, neko manje, neko više, ali Gospod je došao, ljubav svoju izlio na nas i pokazao da je ljubav Božija jača od svakoga ljudskoga grijeha. I ako se očistimo pokajanjem i utvrdimo vjerom i trpljenjem i nadom da Gospod pokriva naše nedostatke i da nas uznosi opet u slavu koju nam je od postanja svijeta namijenio. I zaista je velika radost ovoga dana, velika radost ovoga praznika, koju radost treba da nosimo u srcu svome, a da se trudimo život svoj da ustrojavamo onako kako nam je to Gospod ukazao u svome evanđelju, zato što je Hristos, Bogo čovjek, primjer kakav treba da bude istinski pravi čovjek, čovjek kao bogoliko biće. Zato da se držimo evanđelja Hristovoga, u njega da vjerujemo, u njega da se nadamo, ljubav Božiju da nosimo u srcu svome i ljubav jednih prema drugima, jer je to siguran put kako ćemo i mi se udostojiti da sa Gospodom svojim, sa svetima njegovim, u vječnosti se naslađujemo ljepotom lica Božijega i ljepotom i sladošću Carstva Nebeskoga koje nam je Gospod obećao. Bogu našem neka je slava i hvala u vjekove vjekova. Amin.